3 vas je ostalo u igri, 10 je sekundi manje i počinjemo s najjačom karikom iz prethodnog kruga. Domagoj, to ste opet vi. Zaigrajmo najslabiju kariku. Prvo pitanje za 200 kuna, vrijeme sad. Domagoj, u uzrečici, onaj koji dobro živi, živi kao koji organ u loju? Bubreg. Točno. Dejane, koje nacionalnoj književnosti pripadaju dijela Gustava Flaubera? Francuskoj. Točno. Vedrana, kad se netko prestane aktivno baviti nogometom, kažemo da je objesio kopačke o što? Klin. Točno. Domagoj, koji je kanal egipatski predsjednik Nasser nacionalizirao 1950? Suezki kanal. Točno. Dejane, koji je nadimak glazbenika i pjevača Stjepana Stanića? Jimmy. Točno. Vedrana, kako glase imena dvoje ljudi koji su prema Bibliji počinili istočni grijeh? Adam i Eva. Točno. Domagoj, uobičajeni izraz za glazbeni pravac početka 80-ih kojem su pripadali Azra, Film. Novi val. Točno. Dejane, u sportu iz koje azijske države potiče sumo hrvanje? Kine. Japana. Vedrana, koji svjetski rat nastoji preživjeti Hašekov dobri vojak Švejk? Prvi. Točno. Domagoj, koju riječ označava slovo B u kratici BDP? Bruto. Točno. Dejane, kako nazivamo zglob između nadlaktice i podlaktice? Lakat. Točno. Vedrana, u kojem je gradu rođen skladatelj i dirigent Đelo Jusić? Dubrovniku. Točno. Domagoj, magazin za nautičare u izdanju Slobodne Dalmacije zove se Otvoreno što? More. Točno. Banka. Dejane, koja je europska... U 6. krugu i prije isteka vremena bankirali ste najveći mogući iznos, 10.000 kuna.